Nepravilna upotreba lijekova često dovodi do neželjenog djelovanja ili do nedjelotvornosti lijeka. Postoje lijekovi na recept, lijekovi bez recepta, medicinska pomagala, nadomjesci prehrani. Lijekove na recept ljekar propisuje točno određenom bolesniku kojemu je lijek i namijenjen. Uzimaju se onako kako to preporuči ljekar ili farmaceut, a vrlo je korisno da se prije upotrebe pročitaju uputstvo priloženo uz svaki lijek. Lijekovi se moraju uzimati redovno, zaboravljene doze treba propustiti, a ne udvostručavati. O svim neželjenim nuspojavama koje se mogu pojaviti, treba obavijestiti ljekara ili farmaceuta. Pa, mislim da je više individualna terapija, evo primjerice terapija tlaka koju određuje kardiolog, po uputi kardiologa. Međutim, za većinu lijekova imamo naravno doziranje strogo opisano u uputi za lijek. I mislim da se trebaju pacijenti pridržavati uputa, da ne dođe do predoziranja, a o svim nekim nesporazumima, odnosno da tako kažem nedostacima oko upotrebe ili nepravilnog korištenja mogu se obratiti farmaceutu, i liječniku i farmaceutu. Lijek je farmaceutski proizvod koji sadrži ljekovite aktivne supstance te one pomoćne. Lijek je farmaceutski proizvod koji sadrži ljekovite aktivne supstance te one pomoćne. Ljekovite aktivne supstance u organizmu ponovno uspostavljaju, poboljšavaju ili mijenjaju određene fiziološke funkcije te tako kod čovjeka ublažavaju ili sprečavaju bolesti.